Što se tiče partnera, evo upravo sam završio jedan telefonski razgovor, mislim da ćemo nakon ove tiskovne imati još dva ili tri, pokušavamo složiti termine ponedjeljak, utorak ili srijedu, kad bi zajedno sjeli više puta, da omogućimo da vijeće ministara može normalno funkcionirati i donositi sve one odluke koje smo i najavljivali. Mi želimo faktički s 10. mjesecom da završimo glavninu stvari iz onog paketa od 31 aktivnosti koji smo sa povjerenikom Varhelijem dogovarali kad je bio ovdje, a s druge strane tu će biti svakako izborni zakon i tu će svakako biti Ustavni sud. E, to su sad one ozbiljne stvari kojima se moramo svakodnevno baviti i moj će prijedlog biti, to je opet izravno pitanje od vas bilo, ja ću i odgovor takav, da svakodnevna komunikacija sa predsjednicima stranaka koji čine ovaj paket, to je HDZ, to je SNSD, SDP, Narod i pravda, odnosno naša stranka, da u svakodnevnoj komunikaciji osiguravamo jednu protočnost onog što dogovorimo. Mi moramo napraviti iskorak, ali bojim se da su nam danas vrata nešto intenzivnije otvarana nego prije 5 ili 6 godina, s puno više razumijevanja, a iskreno govoreći, većini tih dužnosnika stalo je da se napravi neki iskorak u Bosni i Hercegovini.